To su one široke teme, što se kaže, kojima možeš pričati u 2 rečenice, a možeš pričati satima i danima i mjesecima, što se kaže, i ne znaš bi li rekao točnu riječ, točan zaključak, što se kaže. Ja bih rekao ovako, znači, zajedništvo je kad se svi okupimo oko jednog cilja, koji kasnije može prerasti u više ciljeva, ali jedan mora biti onaj glavni, jel? To znači, po meni, da smo jedni drugima braća i sestre, a ne da nas male, sitne razlike kojima kumuju naši ego tripovi, naš egoizam, da nas to dijeli, nego da nas spaja jedna točka, jedan cilj. I opet ću ponoviti da jednim drugima budemo braća i sestre. To je za mene zajedništvo. I tako da se Hrvati diljem svijeta, a i u domovini ponašaju jedni prema drugima. Tek tada će nam biti bolje. Politika je nebitna. Bitan je narod da oni između sebe postanu to što sam sad nabrojao. A onda drugo slijedi. Jer onda će iz takvog ozračja, iz takvog naroda izaći dobra politika. To je za mene zajedništvo.